Dobar večer, poštovani gledatelji u Otvorenom. Kaos na granici Poljske i Bjelorusije. Stotine migranata žele se probiti u Poljsku. Europska unija optužuje Bjelorusiju da potiče migrante da prijeđu u zemlje Europske unije, što bi bio oblik hibridnog ratovanja u znak osvete za sankcije Minsku zbog kršenja ljudskih prava. Bjeloruski predsjednik Aleksandar Lukašenko zaprijetio je obustavom tranzita plina prema Europi kao odgovor na bilo kakve nove sankcije zbog migrantske krize. Nevladine udruge pak optužuju i poljske i bjeloruske vlasti za nehumano ponašanje i odbijanje azila te primjenu sile. O svemu tome govorit ćemo u večerašnjoj emisiji. Naši su gosti Robert Barić s Fakulteta političkih znanosti u Zagrebu. Dobar večer. Dobro večer. Gordan Akrap, stručnjak za sigurnost s Instituta za istraživanje hibridnih sukova. Dobro večer. Dobro večer. Božo Kovačević, vanjsko-politički komentator. Dobro večer. Dobro večer. Joško Klisović, bivši zamjenik ministrice vanjskih i europskih poslova iz SDP-a. Dobro večer. Dobro večer. I u Briselu Karlo Ressler, zastupnik u Europskom parlamentu iz HDZ-a. Dobro večer. Dobro večer vama i svim vašim gledateljima. A uvodni prilog u emisiju pripremila je Nataša Ban. Tisuće migranata u hladnim šumama na bjelorusko-poljskoj granici. Ne želimo ići u Poljsku, idemo u Njemačku. Njemačka znači život, ne Poljska. No put do Njemačke počinje prelaskom bodljikave žice na poljskoj granici. Bježeći od rata i siromaštva, većina migranata dolazi iz Bliskog istoka, iz Afganistana, Afrike. Hodali smo noću, nisu nam dali zapaliti vatru da se ugrijemo. Idi, idi, vikali su, idi u Poljsku. Ali Poljska ih ne želi primiti. Stotine vojnika poslala je na granicu da spriječe njihov ulazak. Bjeloruskog autoritarnog vođu Aleksandra Lukašenka poljske vlasti optužuju da upravlja krizom i šalje imigrante. Sve to organiziraju bjeloruske službe, a nas prikazuju kao one koji ne žele primati strance. Podsjećam vas da su ti ljudi dobili legalan status u Bjelorusiji, živjeli su u hotelima kao turisti. Iskazi migranata koji su uspjeli ući u Poljsku takve navode potvrđuju. Bjeloruski nam je vojnik prerezao žicu na granici i rekao idite u Poljsku. Neoimperijalna politika Rusije je u usponu, to je posve jasno. Pratimo njihove postupke. Oni su se razotkrili davno prije ovih posljednjih Lukašenkovih. On je izvršitelj, ali nalogodavac je u Moskvi, točnije predsjednik Putin. To je očit pokušaj obnove ruskog carstva. Pomoć migrantima Bjelorusija ne krije. Objavljuju snimke vojske koja dijeli hranu, a sam predsjednik Lukašenko objašnjava postupak. Jučer ih se prvi put skupilo oko 2000, možda i više u šumama nedaleko od Minska. Prevezeni su na granicu. Ima ljudi koji ih prevoze. Oni su ih i ukrcali u zrakoplove u Iraku i drugdje. Dovedu ih ovamo i preuzmu. Vode ih na granicu i pomažu im da je prijeđu. Prema Lukašenkovoj verziji događaja, Europska unija kriva je za pogoršanje krize. Tvrdi da građani Poljske, Njemačke i Ukrajine pomažu u tranzitu migranata u Europu. Stoga traži da im se omogući ulazak u Poljsku. Uveli ste sankcije protiv mene, protiv Bjelorusa. Pokrenuli ste hibridni rat protiv Bjelorusije. Pogledajte medije, ekonomiju, politiku. Sada su se dočepali i sigurnosti. To je hibridni rat. Vi gadovi, luđaci. Želite da vas zaštitimo od migranata. Sankcije su Bjelorusiji uvedene zbog Lukašenkova gušenja oporbenih prosvjeda nakon predsjedničkih izbora 2020. Lukašenko se, smatraju njegovi protivnici, Europi osvećuje preko migranata. Lukašenko se koristi ljudima koji mu ništa ne znače kako bi ucjenjivao Europsku uniju i želi da ona odustane i da mu da legitimitet, da počne razgovarati s njim, a to bismo trebali izbjeći. U cijeloj novoj migrantskoj krizi vidljiva je ruka Kremlja. Njemačka kancelarka na odlasku pokušala je smiriti situaciju. Danas sam telefonski razgovarala s ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom i tražila da i on utječe na predsjednika Lukašenka, jer ljudi se ovdje iskorištavaju. Oni su tako reći žrtve jedne nehumane politike. Jučer su se u Moskvi susreli ministri vanjskih poslova Rusije i Bjelorusije. Zatim je Rusija objavila snimke svojih bombardera u letu iznad Bjelorusije. Slične snimke stigle su i danas. Europska unija bjelorusku pomoć migrantima koji kampiraju pred granicom vidi kao destabiliziranje sigurnosti Europe. Najavljuje nove sankcije.
Evropska unija proširit će i pooštriti sankcije Lukašenkovu režimu. O tome ćemo odlučiti u ponedjeljak u Briselu. Prije se govorilo da bi zbog prestrogih ekonomskih sankcija Bjelorusija mogla brže postati ovisna o Rusiji, ali sada smo u situaciji u kojoj posljedice moraju biti jasne. Mislim da se važni bjeloruski ekonomski sektori, kao što je industrija, vezana u skali, sada moraju naći pod sankcijama. Na najavu sankcija Lukašenko uzvraća konkretnim prijetnjama. Malo su nas previše počeli zastrašivati petim paketom sankcija. Mi njima ne moramo opraštati ništa. Poljska nam prijeti da će zatvoriti granice. Učinite to, molim vas. Manje će bjegunaca ići u tom smjeru. Imam drugo pitanje. Slušao sam danas one bezglave hulje. A što ako mi zatvorimo tranzit plina kroz Bjelorusiju? Što ćemo onda? Kroz Bjelorusiju, naime, prolazi plinovod kojim se sa sibirskog nalazišta Poljska i Njemačka opskrbljuju ruskim plinom. Zatvaranje tog plinovoda bio bi težak udarac. Europska unija radi na tome da države Bliskog istoka, iz kojih u Bjelorusiju avionima stižu ilegalni migranti, zabrane ukrcavanje ako se sumnja na trgovinu ljudima. Dok bjeloruska vlast poriče da smišljeno mami migrante, ne skriva da očekuje od Unije naknadu za to da migranti prestanu stizati na njezine granice. Na našoj stranici na Facebooku HRT Otvoreno večeras vas pitamo kako komentirate događaje na granici Poljske i Bjelorusije. Neke od vaših komentara, kao i uvijek, pročitat ćemo pri kraju emisije. Profesore Barić, situacija je, vidimo, sve ozbiljnija. Što je u pozadini? Tko stoji iza svega ovoga? Što se događa već danima? U pozadini vam je jedna jako složena igra između Europske unije i Putina, gdje se zapravo Lukašenka našao kao jedan pijun u svemu tome. Jer gledajte, naravno ovo pogoršanje odnosa je izazvano, dakle, prošle godine izborima koji je Lukašenka namjestio, gdje je pobjedio. Mada se opozicija se protiv toga bunila. I to je bio povod Unije da pokuša sankcijama promijeniti ponašanje režima, iako Unija tu baš nema nekog uspjeha. Jer cijela njezina politika, dakle, europska susjedska politika i posebno dimenzija istočnog partnerstva zapravo ne daje rezultate. I to je u Briselu bilo jasno, ali Unija zapravo nema druge mehanizme. S druge strane, za Putina je u neku ruku... Ovo bila i veliki rizik, ali i velika mogućnost. O čemu se radi? Radi se o tome da je Putin sada imao je tri opcije djelovanja. Prvo, neki su rekli ono možda vojna intervencija, to se već spominjalo i prije 17. za vrijeme vježbe Zapad 17. Ali zapravo klasična vojna intervencija da se smiri situacija, pacificira Bjelorusija, dolazi u obzir. Jer u tom slučaju vi bi morali imati okupaciju, okrenuli biste relativno prijateljsku populaciju prema Rusiji protiv sebe i naravno to bi vaši protivnici iskoristili. Drugo je bilo ono što Rusi zovu aktivne mjere. Odnosno mali zeleni ljudi, tiho podrivanje, ono što rađe na Krimu. Međutim, to je opet problem. Vi ste to mogli uraditi na Krimu, na jednom malom teritoriju gdje je populacija bila za tako nešto. Kako u cijeloj Bjelorusiji? Odlučio je uraditi sljedeće. To je rizična igra, ali vidite, od 2015. godine Rusija nastoji pritisnuti Bjelorusiju na što je moguće veću političku, ekonomsku i vojnu integraciju, što su postoje već sporazumi, ali Lukašenka se tome odupirao. Mm-hmm. Zašto? Zato što je njegov cilj jednostavan. On ima tri cilja, da održi svoju vlast, da balansira između Rusije i Zapada, pokušavajući iskoristiti jednu i drugu stranu, i da napokon ipak bude određena razina ekonomskog prosperiteta u Bjelorusiji, jer bez toga ne može ostati na vlasti. Međutim, 14. godine on je, recimo, vidjela se ta igra kada je odbio priznati rusku aneksiju Krima, mada je zadržao prijateljske odnose, pa je Unija mislila sad može napraviti neke razviti odnose, pa su 16. ukinuli sankcije. Međutim, to toplo-hladno je zapravo igra se sada nakon novih izbora 2020. je došla do kraja. I to je Putin iskoristio da privuče Rusiju u svoje zagrlje, što nije teško. Rusija, 48% bjeloruskog vanjskog duga je u rukama Rusije. Od 2000. do 2015. Dakle, oni popusti na uvoz energenata, procjena je da su možda ukupno iznose i do 100 milijardi dolara.
i da oni čine ti popusti čak ovisno o godinama od 4 do 20% bruto nacionalnog proizvoda Bjelorusije. I to je vojna integracija koja je sada nakon velikog oblijevanja ubrzana i to je na jedan inteligentan način. Putin je odustao od formalnih vojnih baza u Bjelorusiji. Umjesto toga on doslovno integrira cijelu bjelorusku vojsku u sastav ruske vojske. Gospodine Kovačević, je li to ta uloga Putina i Rusije? Vidimo ruski bombarderi nadlječu iznad Bjelorusije. Dakle, strateški cilj Ruske federacije je da se napokon ostvari to savezno, kako ga oni zovu gospodarstvo, savezna država Rusije i Bjelorusije, odnosno da se integriraju u jednu državu. Taj sporazum je Lukašenko potpisao još sa predsjednikom Jelcinom, ali uspješno sljedeći ove svoje ciljeve o kojima je kolega Barić govorio, izbjegava tu situaciju da napokon pristane potpisati konačnu odluku. Putin je shvatio s kim ima posla i zbog toga što je Lukašenko zategnuo odnose sa Europskom unijom, morao je uletjeti Putinu u zagrljaj. Nema nikakve dvojbe da Lukašenko se ne bi mogao održati na vlasti nakon tih izbora i nakon te pobune, moglo bi se reći, da nije imao Putinovu podršku. Ali isto tako se mora reći da Lukašenko mora paziti što govori. Jer ovom svojom izjavom da bi mogao obustaviti isporuku plina Europi, on može naštetiti Ruskoj federaciji i predstavnik Gazproma je odmah dao izjavu da plinovodi koji prolaze kroz Bjelorusiju nisu u vlasništu Bjelorusije, nego u vlasništu Gazproma i da ako bi premijer Bjelorusije podnio zahtjev da se obustavi isporuka plina, morao bi to jako dobro obrazložiti. Tako da tom izjavom Lukašenko je možda rekao što on misli da može napraviti, ali mislim da mu je Putin već pokazao da ne smije izvoditi, čak niti davati izjave, a osobito izvoditi one korake i poteze koji bi mogli ići na štetu ekonomskih odnosa Rusije i Europske unije. To je samo bila prijetnja. Ja mislim da je ta prijetnja prazna prijetnja, jer Rusiji je od dolazi vitalnog zima, sezona grijanja, Europa je zapravo točno, ovisna točno o svemu tom. Rusiji je od vitalnog interesa da se dokaže kao kredibilan partner kad je riječ o isporukama plina i naravno da im je od vitalne važnosti da napokon ovaj sjeverni tok 2 bude stavljen u pogon. I zbog toga bilo kakva igra prijetnjom o prekidu isporuke plina za Rusiju je potpuno neprihvatljiva. I mislim da je Lukašenko tom nepromišljenom izjavom napravio grešku koja će mu naštetiti. Da. Gospodine Klisoviću, ima li Europska unija mehanizme? Za što? Evo, za ovo što je rekao je profesor Barić da nema mehanizme za ovu cijelu situaciju koja se događa na granici Bjelorusije i Poljske. Pa, nažalost, 2015. godine Europska unija se suočila sa ovakvom sličnom krizom, ali ovaj put, taj puta na našim granicama, kao vanjskim granicama Europske unije. Tad se pokazalo da nemamo spremne mehanizme niti razvijene politike za ove masovne migracije koje ulaze u Europu. Da, imali smo Dublinski sporazum, odnosno protokol koji je regulirao pojedinačne ulaske u Europsku uniju i to je prvo lakše rješavati. Ali kad dolaze tisuće ljudi na granicu, onda Europska unija stvarno nije imala pravo rješenje. Ovih zadnjih 5-6 godina Unija je upravo utrošila u to da pokuša osmisliti neko rješenje kako upravljati migrantskim krizama i velikim valovima koji dolaze na njene vanjske granice. Dakle, tu je bila ideja idemo sređivati stvari u državama iz koje migranti dolaze. Dakle, krize nekako pokušavati primirivati. Kod klimatskih migranata će biti puno teže, jer to se ne može tako lako umiriti. Pa bila ideja idemo ojačati sigurnost vanjskih granica, idemo Frontex ojačati, idemo ojačati države koje imaju vanjske granice. Tu se puno toga također investiralo, ali očigledno ne dovoljno što se vidi danas u Poljskoj. I treća stvar je bila idemo napraviti neku politiku kada već migranti uđu u većim brojevima u Europsku uniju, na koji način ćemo raspodijeliti među državama članicama i tu nikad nije postignut pravi dogovor niti oko kvota, niti oko drugih načina kako onda upravljati tim velikim brojem migranata na teritoriju Europske unije. I sad se ponovo suočavamo sa novom pričom na poljskoj granici koja nije samo priča migranata. Jel čuli ste, onaj jedan od migranata kaže nije nama cilj Poljska, cilj je Njemačka. Njemačka, tako je. Pod kad je to najbliži put u Njemačku sa Bliskog istoka preko Minska? I to avionom. Mm-hmm. Pazite, vi ste imali standardno oko 20-23 leta avionom mjesečno iz sa Bliskog istoka u prema Minsku. Tako je, Minsk. Sada imate 47.
E pa, znate, to je sada dvostruko povećanje, prema tome tu neko nešto radi. A da ne kažem da se posebni putni aranžmani koji uključuju vize za ljude koji kupe karte na Bliskom istoku da dođu u Minsk. Nikad nije bilo lako dobiti niti rusku vizu, niti vizu za Bjelorusiju. Sad se to vrlo jednostavno lako dobija. Dakle, Europska unija ulazi u situaciju da nije samo pitanje ovo migrantske krize, nego pitanje ucjenjivanja, političkog ucjenjivanja Europske unije od strane jednog diktatora koji također očigledno želi ono što je dobila Turska. Ne samo sankcije koje ima da se maknu, europske sankcije protiv Bjelorusije, nego da mu se još i plati, valjda, zbog toga što na svom teritoriju ima određeni broj migranata koji imaju želju ući u Europsku uniju. Dakle, puno je toga tu posrijedi. Mislim da Europska unija, ako ništa drugo, ne smije pristati na ucjene diktatora koji su u njenoj blizini, da oni diktiraju vanjsku politiku ili evropsku, odnosno ovu politiku susjedstva Europske unije. To se ne smije dozvoliti. Gospodine Akrap, tko tu što radi, kao što kaže gospodin Klisović? Odakle sada migranti u Poljskoj? Uvijek smo slušali migrantski val ide iz Turske preko Grčke pa preko ovih naših krajeva prema Njemačkoj. Upravo što su kolege malo prije rekle. Znači, ilegalne migracije su, što se jasno vidjelo već 2015. jedno vrlo moćno sredstvo kojim se pokušava isprovocirati različite društvene i političke promjene u pojedinim društvima i državama. Je li bila prije ruta ista ta? Ali se nije toliko pričalo o njoj, jer nije bilo ovakvih scena koje sada vidimo? Bile, ali ne toliko bitno, recimo preko Bjelorusije, odnosno u tom dijelu, nego išlo gore preko Finske i na taj dio sjeverne Europe. Znate da se koristila onaj trik, kad su Norvežani su imali još staro rješenje, da ko uđe biciklom u Norvešku ima neke povlastice i tako. Međutim, činjenica je da je predsjednik Lukašenko namjerno isprovocirao i da pokušava iskoristiti tu situaciju ilegalne migracije, znači govorimo o ilegalnim migracijama, iskoristi kao jednu od prtu sredstava protiv Europske unije. Međutim, tomu neće proći. Jer potpuno je drugačija situacija u odnosu na 2015. Potpuno je druga situacija u odnosu Turske i položaja na Bliskom istoku i Bjelorusije u odnosu na te pozicije. S druge strane, ono što posebnu opasnost predstavlja pod Lukašenka, i ovo što su kolege rekle, njegovo zalijetanje sa izjavama da će on zatvoriti plinovod Jamal koji ide iz Rusije prema Europi, koji ima kapacitet 3 milijarde kubika godišnje. Pogotovo sada kad imamo problema, kad još uvijek sjeverni tok nije pušten, kad su Rusi smanjili količinu plina koji prolazi kroz Ukrajinu, a zna se da Rusi neće tolerirati i zna se kako su sad postupali kad bi neko pokušao tako postupati prema ruskim plinovodima i ruskim naftovodima. S druge strane, nije bez razloga ovo što recimo i poljski premijer i litvanski i baltičke zemlje govore da se radi o jednom od ozbiljnih prijetnji iz spektra hibridnih prijetnji. Mi govorimo da je to Europska unija. Je, međutim, to su zemlje članice NATO saveza. Što to znači hibridna prijetnja? Kako da objasnimo najjednostavnije gledateljima? To su sve one mogućnosti koje stoje pojedinim napadačima na raspolaganju da nametnu svoju volju i svoje ciljeve napadnute, odnosno ugroženoj publici. Uh-huh. E sad, je li to ilegalna imigracija, je li to energetska politika, je li to socijalna politika, je li to neka druga koja ne koristi izravno sposobnosti i mogućnosti oružanih snaga, to su takve aktivnosti. Znači, imate ih cijeli niz. Ali vraćam se sad na ovo. Znači, iz 2018. NATO savez je odlučio da se hibridne prijetnje mogu smatrati onim aktivatorom članka 5 Sjevernoatlantskog sporazuma. Znači, kad jedna država, članica NATO saveza, pod hibridnim napadom od točno određene države, ima pravo zatražiti pomoć od zemalja članica NATO saveza. A Baltičke države i Poljska su članice NATO saveza. I sada vidimo i gomilanje snaga, naravno zbog vježbi Rusije koja dolazi prema Bjelorusiji, vidimo ih na granici prema Ukrajini, Baltičke snage također, Baltičke države gomilaju svoje snage prema Rusiji. Prema tome nalazimo se na jednom uzroku mogućih ozbiljnih kriza. Ako se predsjednik Lukašenko ne smiri, povuče nazad, pokrije s ušima ono što se kaže i kaže Putinu mea culpa. Da. Gospodine Ressler, idemo dakle do Brisela. Gospodine Ressler, vi ste također jučer u izjavi rekli da je riječ o hibridnom napadu na Europu. Može li se Lukašenka smiriti? Može li to napraviti Brisel? Evo, znamo, peti paket sankcija ima. Slijedi od ponedjeljka još jedan. Nema nikakve dvojbe da se radi o hibridnom napadu, podmuklom napadu na europske granice, na Europu. Ovo je jedna skoro pa nadrealna situacija u kojoj imate i ovaj povećani broj letova prema Minsku, ali isto tako i jasne upute bjeloruskih vlasti i upućivanje prema granici.
Međutim, bez obzira što se ovdje radi o toliko vidljivom, toliko očitom, manje sofisticiranom načinu korištenja ljudi, migranata u nekakvim geopolitičkim igrama, jasno i uz taj gospodarski dio, dakle biznisa, koje krijumčarenje ljudima svakako je kao jedna od najprofitabilnijih kriminalnih aktivnosti, ali prije svega taj dio, dakle geopolitičkog korištenja ljudi kao oružja u nekakvim sukobima, nije sada prvi puta se pojavilo u Bjelorusiji i na poljskoj i litvanskoj granici, koje su nažalost morale proglasiti izvanredno stanje, nego je nešto čemu svjedočimo na svim europskim granicama praktički od samog početka i od velike krize 2015. godine. Kada pogledamo situaciju na granici između Maroka i Španjolske, vidimo i da marokanske vlasti često niti ne pokušavaju sakriti da, dakle, puštaju migrante da idu prema španjolskoj granici u nekakvim trenucima koje su prijelomni i koji su bitni, koje oni vide kao bitne u odnosima sa Španjolskom. Mislim da oko turskog predsjednika Erdoana također ne treba previše objašnjavati kako on vidi migrante koji se trenutno nalaze u Turskoj, ali isto tako da nema nikakve sumnje da pojača jednostavno pritisak prema grčkoj granici u trenucima kada mu to odgovara. To se nažalost vidi i na hrvatskim granicama, na granici između Hrvatske i Bosne i Hercegovine, koje je u konačnici kasnija destinacija nakon prolaska kroz Grčku. I to je nešto o čemu govorimo često i ovdje u Europskom parlamentu, ali isto tako vidljivo je da i unutar Bosne i Hercegovine postoji sugeriranje, da postoji jednostavno orijentacija i bosansko-hercegovačkih vlasti, nažalost, u brojnim slučajevima, u nedovoljnoj kontroli vanjske granice, dakle, prema Srbiji, propusnosti, ali isto tako i u činjenici da su neki od izbjegličkih migracijskih centara u neposrednoj blizini hrvatske granice, što zapravo ne samo da olakšava put prema Europskoj uniji, ne samo da olakšava nezakonite stihijske prelaske preko neslužbenih graničnih prijelaza, nego, dakle, na svim onim područjima koje to nisu. Tako da je jasno da se sa sličnim slučajevima suočavamo cijelo ovo vrijeme i u Hrvatskoj. Dobro. Profesore Bariću, u Kijevu kažu da je na njihove istočne granice Rusija dopremila, evo i rekao je gospodin Akrap, 90.000 vojnika, da ih stalno razmješta svoje trupe uzduž ukrajinske granice. Američki državni tajnik izrazio je zabrinutost i upozorio Moskvu da ne ponavlja grešku iz 2014. kada je Rusija anektirala ukrajinski poluotok Krim. Koliko je situacija u ovom trenutku ozbiljna? Gledajte, neće biti vojnog sukoba. Jer jednostavno niti to Putinu ne odgovara, jer bi to prekinulo svaku vezu sa Zapadom. Ali Rusija time zapravo demonstrira, između ostalog, pritisak i na Poljsku i na Baltičke države. Posredno je na Bjelorusiju i na Ukrajinu, dakle, svoju vojnu moć. Nemojte zaboraviti da je glavna borbena formacija tamo prva gardijska tenkovska armija, smještena takozvanom kod Smolenskih vrata u Rusiji. To je prostor između rijeke Dvine i Dnjepra, veličine širine 100 km, koji predstavlja izravni put prema Moskvi i naravno u suprotnom smjeru prema središnjoj Europi. Pazite, to je formacija koja po svojoj snazi je veća od kopnenih snaga zajedno Poljske, Baltičkih država, Njemačke, Nizozemske. Ima otprilike 500-600 tenkova, oko 35-50.000 vojnika, 600-800 oklopnih transportera, 400-450 samovoznih topničkih oružja i naravno plus u Kaliningradu, gdje su sada Rusi podigli svoju brigadu na motostreljačku diviziju, oko 15.000 vojnika. I naravno cijela vježba Zapad je prikaz te ruske snage i pritiska. Međutim, sad ste imali vježbu Zapad 21 u sredinom rujna i to je dio tog pritiska. S druge strane, analize najnovije pokazuju da je Rusija nastoji stvoriti tu privid snage, jer zapravo nije sigurna kako bi prošla u
konvencionalnom sukobu sa NATO-om bez obzira na sve nedostatke. Prema to, ali to neće dalje eskalirati. Čak sumnjam da će i doći do nekih ozbiljnijih graničnih sukoba ovdje Poljske, jer ako ništa drugo, Putin će, kao što ste čuli, reći Lukašenko, sad je bilo dosta i to je to. Nema opasnosti, dakle, vojnog sukoba u ovom trenutku, sumnjam da će i biti, ali Putin to radi kroz kombinaciju vojnih i nevojnih sredstava da održava pritisak i kaže Evropi, ajde da sad malo porazgovaramo i da pregovaramo. Dijelite li, gospodine Kovačeviću, i vi to mišljenje da neće biti nikakvih sukoba niti graničnih incidenata? Što smjera Vladimir Putin? Susjedi Bjelorusije kažu da migrantska kriza zapravo prijeti vojnim sukobom. Dakle, ja se nadam da neće biti sukoba, ali ovakva situacija kaotična zapravo u svakom trenutku može izmaknuti kontroli. Ne mislim da bi Putin naredio ruskoj vojsci da poduzme nešto protiv snaga NATO pakta, ali može se dogoditi incident na granici, neka pucnjava, neke žrtve i s obzirom na i onako napetu situaciju, posljedice mogu biti ozbiljne. Ali ja se toplo nadam i vjerujem da ozbiljnijih incidenata neće biti. Sasvim je jasno da Ruskoj federaciji nije u interesu ozbiljno kompliciranje odnosa sa Zapadom koji bi mogli dovesti do vojnog sukoba. Rusiji je zapravo stalo do normalizacije odnosa sa Zapadom. A u ovoj trenutnoj... Lukašenka drže pod kontrolom. Nadam se da ga drže. Ova njegova izjava je pokazala da ga ne drže, jer njemu je najvažnije da on ostane na vlasti, ali on na vlasti ne može ostati bez podrške Moskve. Doduše, ako Moskva ne podrži njega, a nema neku jasnu alternativu, onda se u Bjelorusiji može dogoditi ukrajinski scenarij, što Moskva nikako ne bi htjela. Tako da ni Putinu situacija nije sasvim jednostavna, ali nema nikakve dvojbe da je Ruskoj federaciji interes jačanje barem onih gospodarskih veza za koje postoje izgledi da se ojačaju. Recimo, izvoz energenata je ključna ekonomska grana, izvor prihoda za Rusku federaciju i uvjeren sam da ni na koji način Putin ne bi htio ugroziti realizaciju ne samo ovog projekta Sjeverni tok 2, nego trajnih gospodarskih odnosa sa Evropskom unijom. Slažem se i s tim da koliko god demonstrira snagu, ruska vojska, odnosno ruska vlast zapravo potiho strepi od mogućeg konvencionalnog sukoba. Pokazalo se recimo u ratu u Čečeniji. Tamo je 700.000 stanovnika. Koliko je trebalo ruskoj vojsci da tamo uspostavi red? I osim toga, i onako do krajnosti narušen imidž Rusije u međunarodnoj zajednici zbog situacije na Krimu i u istočnoj Ukrajini je dovoljno loša okolnost zbog koje Putin nikako ne bi htio dopustiti da smanji bilo kakve izglede za normalizaciju odnosa sa Zapadom. Gospodine Klisoviću, igrali se onda Lukašenko i sa Zapadom, ali i sa Moskvom i Putinom? Ne, mislim da se više drugi igraju s njime. Dobro. Dakle, ovako, samo da se možda nadovežem na moje prethodnike. Ja mislim da je glavnu političku poruku Putin poslao Lukašenku intervencijom u Ukrajini. Jasno mu je rekao šta će mu se desiti, bude li previše talasao. Bude li neposlušao. I onda je Lukašenko naravno tu pokušava balansirati. Nije da mu se baš sviđa biti tako u ruskom nekom klinču ili stisku, ali nema druge nego jednostavno biti tako fleksibilan prema Putinu. S druge strane, Putinu se isto tako sviđa pokazati u nekom trenutku da Europska unija i nije tako baš jedinstvena i da nema baš odgovor na sve stvari koje su na njenim granicama, a ponajmanje da možda baš i nije spremna slijediti standarde ili međunarodnog prava koji se tiču upravljanja migracijama i migrantima. I tu hoće pokazati jednu drugu sliku Europske unije. Ja se nadam da Europska unija to neće dozvoliti, da se takva slika projicira, jer mi na kraju krajeva imamo i europsko pravo, imamo nacionalna prava europskih država, kao i međunarodno pravo koje moramo poštivati. Time se Europska unija u stvari pokazuje drugačijem nego mnoge druge države koje se kune u demokraciju.
Još jedan komentar možda na gospodina Resslera. Ja nikako ne bi usporedio, ni u kojem slučaju, režim u Bjelorusiji i situaciju u Bosni i Hercegovini. Dakle, u Bjelorusiji dolazi do jednog stvari smišljenog političkog upućivanja migranata na granicu s Poljskom kako bi se proizvila kriza. U Bosni i Hercegovini vlasti bosansko-hercegovačke sigurno nemaju intenciju raditi krizu na hrvatskoj granici i slati migrante u velikom broju u Europsku uniju. Tu nema političke agende. U Bosni i Hercegovini možemo govoriti samo o nedostatnosti kapaciteta državne vlasti da u potpunosti kontrolira svoju vlastitu granicu koja je vrlo teška za kontrolirati jer je teren takav, osim na Savi koja je možda nešto malo jednostavnija. Prema tome ne vidim tu neku političku agendu u Bosni i Hercegovini protivno Hrvatskoj ili Europskoj uniji. Tako da, evo, to je otprilike kako stvari vidim i mislim da će se vojni sukob izbjeći. Da Rusija sigurno nema nikakvih ambicija. Nikakve ambicije ući u sukob sa NATO-om, a Lukašenka će pacifizirati na svoj način. Ovo bi moglo trajati, ja mislim, ne predugo, iskreno. Mislim da ne predugo i tu mora Europska unija jednostavno osigurati jedan čvrst stav, ne dozvoli se ucjenjivati, jer ako se dozvoli ucijeniti, onda je to Pandorina kutija za sve ostale granice, vanjske granice Europske unije i sve ostale države koje će nešto od Europske unije tražiti. Gospodine Resler, želite li možda reagirati? Apsolutno. Mislim da, okay, da nema nikakve dileme oko toga da Bosna i Hercegovina i Bjelorusija po mnogo toga nisu slične. Ali isto tako mislim da ne smijemo si dopustiti niti nekakvu dozu naivnosti. Mislim da je Bosna i Hercegovina imala priliku, još uvijek ima priliku odlučiti o tome gdje želi uspostaviti svoje migracijske centre. Činjenica je da kroz dugi niz godina se odbijaju premjestiti migracijski centri, pa tako i onaj Vučjak, dakle, koji je prije nekoliko mjeseci još uvijek izazivao ogromne probleme na europskim granicama, na hrvatskim granicama. Činjenica da se takav centar nalazi samo nekoliko kilometara od hrvatske granice, mislim da pokazuje da nije bilo nekakve prave volje pružiti i pravu nekakvu pomoć, ali osim toga čini mi se puno logičnije da takav način i takav centar bude uspostavljen negdje puno bliže primjerice granice sa Srbijom gdje ti migranti onda i ulaze. Mislim da je također situacija sa turskim predsjednikom Erdoganom poprilično usporediva, također i situacija na granici Maroka i Španjolske. Radi se o jednom dakle, principu, o jednoj paradigmi koji se očito počinje koristiti protiv Europske unije, političkog pritiska, stvaranja migracijskog pritiska na granici koja se pretvara u korištenje, instrumentalizaciju ljudi radi geopolitičkih ili političkih ciljeva i to je nešto što se ne smije dopustiti, to je nešto na što moramo biti spremni. A kod tog pitanja je li Europa spremna i kako može biti još spremnija, mislim da je ključni odgovor osim dakle aktivacije i osim angažmana jasno i u onim državama u kojima se mogu spriječiti primjerice humanitarne krize, da jedan dio rješenja, po meni vrlo često i preduvjet, je inzistirati na zaštiti vanjske europske granice. To je ono što Hrvatska radi svih ovih godina. To je tema mnogih rasprava nekada i ovdje u Europskom parlamentu, ali mislim da bez obzira na sve političke pritiske, u ovom slučaju bjeloruskog autokrata Lukašenka prema Poljskoj i Litvi, nikada, ni u kojem slučaju, niti Hrvatska, niti Europska unija ne smiju popustiti pod takvim pritiskom. Dobro. Gospodin Klisović, kratko. Nisam ja ovdje da branim, naravno, politiku Bosne i Hercegovine, ali Bosna i Hercegovina je barem uspostavila određene migracijske centre. Možemo govoriti o uvjetima života u takvim centrima, to je druga potpuno priča, ali sigurnosti života u njima. Hrvatska to nije htjela. Sjetite se one rasprave o hotspots u Hrvatskoj. Nismo to uopće htjeli, nije nam bilo ni u primisli. Gdje je to Bosna i Hercegovina napravila? Pa to je na kraju krajeva njezina vlastita odluka. Ono što bi Europa mogla, to je pomoći Bosni i Hercegovini u tim uspostavljenim migracijskim centrima da uvjeti za život budu kvalitetni, u redu, u skladu sa međunarodnim pravom. A optuživati Bosnu i Hercegovini da je napravila migracijski centar, ne znam, na ovom mjestu, a ne na onom mjestu, pa to je malo možda ipak previše. Naš zadatak je pomoći Bosni i Hercegovini da migrante koji uđu u nju, zbog možda i propusnosti njezinih granica, da ih tamo zadrži,
u migracijskim centrima i da im se osiguraju uvjeti dostojni ljudskog bića. Gospodine Akra, vratimo se na bjelorusko-poljsku granicu gdje su migranti zapravo sada zarobljeni između dviju snaga sigurnosti. Kako će se to okončati? To se dobro postavlja pitanje. Naime, trenutno na bjelorusko-poljskoj granici negdje oko 3 do 3.500 ilegalnih migranata. Prema litvanskoj granici između 500 i 700, dok je negdje oko 11 do 12.000 ilegalnih migranata u dubini teritorija Bjelorusije. I ta kriza koja sada vidimo, ona će trebati sve do onog trenutka dok ti migranti ne odu iz Bjelorusije. Jer sve dok god su tamo, oni u Ukrajinu neće ići, ne mogu ići u Rusiju. Prema tome, jedini put je da ili da ostanu u Bjelorusiji, što će biti vrlo teško. S druge strane, u Poljsku ne mogu ući u Baltičke države, ni u Litvu, ni u Latviju, i tu je problem. I onda će se vrlo vjerojatno dogoditi ovo što govori kolega Klisović i kolega Ressler. Međunarodne organizacije, humanitarne organizacije, potpomognute sa lokalnim humanitarnim organizacijama koje već djeluju s poljske strane granice, će pokušati organizirati izbjegličke centre gdje će pokušati smjestiti te izbjeglice. I te izbjeglice će i dalje biti latentna prijetnja sigurnosti europskih granica. Nemojmo to zanemariti jer to je stvarnost koja će trebati. Ona neće prestati ni za 7 ni za 15 dana, nego će trebati sve dok ti ljudi iz humanitarnih, političkih, gospodarskih razloga budu htjeli i namjeravali ilegalno preći europske granice. Prema tome, tenzije će ostati, rata neće biti, sukob će se u različitim fazama, u različitim segmentima nastaviti. Pokušat će se ishoditi određene političke i gospodarske utjecaje i rezultati, međutim, bjeloruski predsjednik i njegov režim će vrlo teško projicirati te rezultate u stvarnost. Europska unija će pokazati da sankcije mogu djelovati. One ne djeluju odmah, ali djeluju na određeno vrijeme. Vi ćete vidjeti sad, recimo, kada Europska unija donese odluku i sve ove tvrtke koje su iznajmile, dale na leasing zrakoplove bjeloruskoj službeno vladino zrakoplovnoj kompaniji, one neće odmah prekinuti te leasinge, ali u dogledno vrijeme, kad taj ugovor ističe, zatvorit će ih. I tu će biti ozbiljan problem. Da. Samo da vas pitam, ovi emigranti koji su na poljsko-bjeloruskoj granici, Bliski istok, koje države? Iz kojih država su? Bliski istok, Srednji istok, Irak, Afganistan, Pakistan, Sirija i taj dio. Dobro. Velika većina. Idemo ponovo do Brisela. Kad ste spomenuli sada sankcije, dakle, gospodine Ressler, što bi to sve moglo biti u tom novom krugu sankcija koje bi u ponedjeljak trebala objaviti prema Bjelorusiji Europska unija? Čuli smo aviokompanije, osobe. Sankcije su trenutno vrlo targetirane, odnose se na uži krug, znači vodstva režima, do 200 osoba. Nekakve trenutne procjene jesu da bi se taj krug mogao povećati, a o nekakvim puno širim sankcijama koje bi bile usmjerene protiv cijelog bjeloruskog naroda, jasno da nema niti govora. Mislim da je također potpuno jasno da moramo pomoći državama članicama koje se nalaze na tranzitnom putu prema Europi, da isto tako moramo pokušati pomoći koliko možemo i onim državama odakle problemi počinju, dakle države koje su ishodišta, koje su često nefunkcionalna, u kojima postoje ponekada i ratna zbivanja, razaranja. Jasno je da također razumijemo jednu humanu ljudsku potrebu od ljudi da si žele osigurati bolji život, ali mislim da moramo biti potpuno jasni i da azil u Europi ne može riješiti sve nepravde svijeta. Također da se mora napraviti razlika između ekonomskih migranata i onih osoba koje imaju pravo na međunarodnu zaštitu, koji sa svojim obiteljima bježe od ratnih sukoba i prije svega prema svima njima želimo i moramo biti humani. Nadalje, bitno je da smo odlučni prema svima onima koji pokušavaju zloupotrijebiti sustav azila. Jasno je i oko toga nema nikakve dvojbe da se sustav dramatično zloupotrebljava. Sada vidimo jedan ekstreman primjer toga, ali sve ovo što proživljavamo kroz protekle godine jasno pokazuje da postoji dramatična zloupotreba. I treće, dobro, kao jedan bitan stup migracijske politike, mislim da moramo biti potpuno beskompromisni prema svima koji žele zloupotrijebiti ovakve situacije, prema svima koji pokušavaju profitirati, dakle, na patnji tih ljudi, bilo da se radi o autokratima u okruženju Europe, bilo da se radi o kriminalnim skupinama koje na to profitiraju. Dobro. Samo još zadnja rečenica. Može? Što se tiče Bosne i Hercegovine. Zadnja. I ovdje u Europskom parlamentu više sam se navrata zalagao za to da se pruži snažnija pomoć Bosni i Hercegovine u suočavanju sa migracijskom krizom. Ali mislim da je lokacija kampa također jedno legitimno pitanje i vrlo je bitno da se
uspostave kampovi koji će pružiti pomoć ljudima, koji će pružiti pomoć od vremenskih uvjeta, koji će pružiti pomoć obiteljima koji se tamo nalaze. Dobro. Ali moramo učiniti sve i na tome kao Europska unija i kao Hrvatska moramo inzistirati da se od migracijskih i izbjegličkih kampova ne stvaraju nekakvi logistički centri koji se nalaze u neposrednoj blizini Hrvatske i europske granice. Dobro, i služe dobro. Isključivo za to da se migrantima osigura jednostavan ilegalni prijelaz preko granice. Dobro, imamo 5 minuta do kraja. Treba dodati recite, da bi onda hrvatska vlast u potpunosti trebala poštivati organe vlasti Bosne i Hercegovine, pa bi predsjednik Hrvatske trebao kontaktirati sa članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine i predsjednik vlade sa vladom Bosne i Hercegovine, a ministar vanjskih poslova ne bi svaki vikend trebao provoditi u raznim dijelovima Bosne i Hercegovine, ne kontaktirajući sa svojom kolegicom, ministricom vanjskih poslova. Dakle, to je preduvjet za normalne odnose između Bosne i Hrvatske. A ovako da Hrvatska propisuje Bosni gdje će organizirati kampove, a da predstavnici hrvatske vlasti ne komuniciraju sa službenim predstavnicima Bosne i Hercegovine, kakav je to način? O čemu to govori? Vratimo se još malo na Lukašenka. Čuli smo od gospodina Resslera koje bi to trebale biti sankcije. Profesor Bariću, boji li se Lukašenko tih sankcija? Ima već 5 paketa sankcija i sada još 6. Gledajte, ja nisam uvjeren... Koliko mu je to prijetnja? Lukašenko se boji jedne druge stvari. On vidi da je polako njegovo razdoblje vladavine se bliži kraju. Ali pazite, to neće biti demokratska tranzicija što se neki nadaju. Za razliku od Ukrajine, u Bjelorusiji prošle godine su demonstracije bile zato što su ljudi umorni od Lukašenka. Mm-hmm. Ali oni ne žele nikakvu integraciju s Europskom unijom. A sin nasljednik? Ništa. To ćemo vidjeti ko će biti nasljednik. Dobro. Ko ne žele integraciju? Bjelorusija. Pazite, istraživanja javnog mnijenja Pouzdana koje su rađene prije tih događaja pokazuju da 62% anketiranih smatra da Bjelorusija mora ostati nezavisna država, ali u snažnoj vezi sa Rusijom. Samo 20% želi se integrirati sa Zapadom, 18% u članstvo Europske unije. Može li to istraživanje biti relevantno i vjerodostojno? Vidjet ćemo, ali to se pokazuje i prema stavovima Bjelorusa. I ono što čeka Bjelorusiju je armenski scenarij, ono što se zove. Rusija tu tiho radi da će dođe, dakle, vlada koja će biti nešto demokratska, ali koja neće ugroziti ruske strateške interese, a Zapad je već počeo tiho slati signale da će pristati na tako nešto samo da Lukašenka ode. A onda dobro. Će se početi rješavati druge stvari. Vidjet ćemo da li će taj scenarij biti. Pogledajmo što naši gledatelji pišu na Facebooku. Pitali smo ih kako oni komentiraju događaje na granici Poljske i Bjelorusije. Dragica Grubiša, svi političari su protiv migranata, a većina je sudjelovala direktno ili indirektno u sukobima u zemljama iz kojih oni dolaze. Marko Polić, proces migracije postoji od razvoja čovjeka kao inteligentnog bića. Netko je rekao kako su sve nevolje počele kad je netko ogradio komad zemlje i rekao to je moje. Kad su naši ljudi za vrijeme rata bježali po Europi i svijetu, bilo nam je normalno da ih prime. Tko smo mi da ne pomognemo onome u nevolji? Hrvatska ne može mnogo jer i sama ima dugotrajno nezaposlene ljude, ali države s boljim standardom mogu. Tomo Ugljarević, sve što je nezakonito treba pod svaku cijenu spriječiti. Prelazak migranata preko granice je kršenje međunarodnog prava, prelaženja iz jedne u drugu zemlju. To nije dopustivo. Europa se mora angažirati i pronaći rješenja kako bi zaštitila nezakoniti ulazak u prostor Europske unije. Irenko Zigante, novim i dodatnim sankcijama trebalo bi pokušati urazumiti bjeloruskog predsjednika Aleksandra Lukašenka. Neshvatljivo je da se zbog svojih licemjernih i ciničnih geopolitičkih podmetanja Europskoj uniji pritom koristi nedužnim migrantima. Max Kosjek, ovakav pritisak migranata možemo očekivati na našim istočnim granicama. Vjerujem da vlada radi plan za moguću ugrozu naše granice. Bjelorusija u očaju zbog zapadnih sankcija vodi ovaj specijalni hibridni rat gdje je nalogodavac u Moskvi, a Lukašenko je samo izvršitelj. Evo, to su neki od komentara. Idemo na završne riječi po jednoj rečenici. Hoćete vi, gospodine Akrap? Ovo je dobro što se događa. Zašto? Zbog nekoliko stvari. Prvo, zato jer je javnost uspjela shvatiti kakvi su to sve hibridne prijetnje koje stoje prema demokratskim društvima, te da je demokracija ranjiva. S druge strane, Europska unija je bila suočena s ozbiljnim unutarnjim trvenjima, a sad je se ujedinila. Ujedinjena postiže svoje rezultate i pokazuje što ona ujedinjena može. S druge strane, Lukašenko je napravio nekoliko sebi medvjeđih usluga, postavljajući sebe u sukob između i pokušavajući provocirati sukob Europske unije sa Ruskom federacijom, gdje će na kraju on biti gubitnik, a Europska unija, ja se očekujem da će izaći kao pobjednička strana. Gospodine Klisović. Ja se nadam da je Europska unija naučila lekciju iz svoga odnosa sa Turskom tijekom 2015. Mm-hmm. godine i da će ovdje ostati čvrsta.
ova situacija će se... Je li to repriza 2015. na neki način? Ne kompletno, jer su brojevi bitno manji. Vidite, imate ovdje imate stotine do tisuća možda imigranata, tamo ste imali milijone. Bilo je iz Turske koji su kretali prema Evropi. Možda zbog toga. Ali ovdje je situaciju lakše riješiti. Dakle, ruski ekonomski interesi prvenstveno prema Evropi su toliko značajni, energetski i među ostalih, da nema šanse da će Rusija dozvoliti veću turbulenciju na ovom području. Prema tome, ukoliko se Lukašenko neće sam smiriti pod nagovorom Evrope ili novim sankcijama, mislim ako dođu ruski interesi, komercijalni pogotovo i gospodarski u pitanje, da će predsjednik Putin to primiriti. Gospodine Kovačeviću. Evropa je mnogo toga naučila iz krize, migrantske krize 2015. godine, ali mislim da nije sve lekcije provela u djelo. Jedna od tih lekcija tiče se općenito ilegalnih migracija. Pritisak na ilegalne migracije je tako velik zbog toga što su smanjene mogućnosti legalnih migracija. Evropa ima demografski problem i potrebu za radnom snagom i uz odgovarajući angažman evropske diplomacije, mnoge od ovih koji se sad pojavljuju kao ilegalni migranti može organizirati kao legalne migrante koji će doći na već postojeća radna mjesta i omogućiti funkcioniranje evropskog gospodarstva. Profesor Barić, rečenica. Nisam siguran da je Europa naučila lekcije, to je zbilja dugo kompleksno pitanje. Mi nemamo dalje zajedničku migrantsko-azilatsku politiku. Poljska sadašnja, dakle Kaczynski, njegova stranka koristi ovu situaciju u borbi, pravnoj borbi sa Europskom unijom i toliko jedinstvo Europske unije. Doći će do stabilizacije situacije, a bojim se da će na kraju najbolje u tome ispast Rusija, koja će još čvršće Bjelorusiju prigrnuti u svoj ekonomski i vojni zagrljaj. Vidjet ćemo kako će se situacija razvijati. Za večeras hvala vam na dolasku Otvoreno ovdje u zagrebačkom studiju. Hvala gospodinu Ressleru koji nam se uključio iz Brisela. Hvala i vama, poštovani gledatelji, što ste bili s nama. Ostanite uz prvi program. Za nekoliko minuta pogledajte i treći dnevnik. Ugodan nastavak večeri. Doviđenja.